Gente, vai. Sastav Lile Sveti Ivan Žaba. Družina humora, muzike i plesa. Limenu glazbu Brezički hum. Udrugu umirovljenika Prigočica općine Breznica i Visoko. Udrugu umirovljenika općine Bedenica. Udrugu umirovljenika i građana Radost iz Križa. Evo, dragi moji stanovnici općine Kalnik, sve vama želimo srca sretan dan općine u ime općinskog vijeća općine Kalnik, u moje osobno ime, i više vas neću zamarati, pozvao bih našeg svećenika da nas uvede u misnost.